Ovaj kripto projekt ima opasne planove. Da li su opasni ili su bezopasni? Vidjet ćemo u nastavku. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Sve na ovom kanalu je samo moje vlastito mišljenje, ništa nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. Ovaj dio zapamtite sami za sebe, donosite odluke. Hvala vam, najljepša od srca. Ako vas ovaj dio sada koji će krenuti ne zanima, onda vas svih od srca pozivam nakon što izađete iz ovog videa, odmah u početku da se prebacite na kriptoteme.io, najnovije vijesti iz kripto svijeta. Zaista se trudimo svakodnevno, ima dosta toga, tako da eto bit će mi drago kad se prebacite odavde da idete na tu lokaciju. A sada jedan promo projekt, znači plaćena objava, plaćeno partnerstvo, da budemo otvoreni, da budemo transparentni do kraja, da ne bi neko rekao tamo enoga nešto reklamira, dobio je neku lovu, a neće da nam kaže ovdje smo dobili neku lovu i idemo odraditi čisto da vam pokažemo još jedan projekt. Šta su ovi, vidi ovo na šest komada su. Na, znači, stavili su cross-chain na šest različitih ovaj, blockchain mreža. Ajde dobro, ajde dobro, neka optimistična. Uglavnom, o čemu se radi? Kao što se vidi odmah iz prve, radi se o mimu. u MIM projekt ovog su nazvali Dodgeverse, Dodgeverse. kako li već koji ko izgovara u ovim našim ovdje ovaj zemljama znači vidi se iz aviona pucaju na mim narativ žele zajahati na taj val kad priča krene ako krene ako ikad krene jednog dana opet ta velika navala oko mimova eto oni traže taj svoj prostor prostor pod suncem šta je još neki prvi dojam kad vidimo aha, ovo je na Naha, dobro, stavili su na jako puno jezika. Dobro, imali hrvatski? Nema hrvatski, nema ima tajljanski, španjolski, slovački, ruski, Romanija, rumunjska, Portugal, Poljska, Koreja, Japan, Italija, Indonezija, Mađarska, Grčka, Njemačka, Francuska, što je ovo, evo ne znam što znači, ovo je dač, duč, nemam pojma. Češki, kineski, kineski, ovaj neki drugi, engleski, bugarski, arapski, pokrili su biti cijeli svijet. Nema misli da svaku svijetu zna bar jedan od ovih jezika. Dobro, znači što se toga tiče, ako neko sazna za njih, moći će ih istraživati malo da pronjuška ovaj, o čemu se radi. Uh, piše da je preko 13 milijuna već rejzano, znači veliki novac je već upucan unutra, znači to znači da mnogi ljudi pucaju na ovaj projekt da misle da će nešto napraviti u budućnosti pa kažu ajmo trpati na njega. Ovdje vidimo nekoliko popularnih ovaj, blockchain mreža, tako da ajde dobro. E, kad, bi, kad bi neki projekti koje mi pratimo malo duže ovakve stvari napravili, znate. Nekima treba ono dvije godine da naprave 2, 3, 4 ovaj cross chain, a ovi ovaj, lagano odmah u startu na, na pet, 5, 6. E, gdje se o njima pisalo, ovo su vjerojatno sve plaćene objave, vjerojatno, ne vjerojatno nego kladio bi se da jesu, znači crypto news, news, bitcoins. Tehopedija, najveći na svijetu mediji, Cointelegraph, evo i oni su pisali o njima dobro. Što se toga tiče, roadmap kao roadmap, kod roadmapa od ovakvih projekata sve vam je jasno. Mim, kod mimova ne treba se lagati, map od mimova nije važno, važno je samo da upucaju nešto u marketing, da cijeli svijet sazna za njih, pa da ljudi onda procjene da li mi je to interesantno i da li će baš taj pobjediti. E sada, tisuće projekata u ovome svijetu, svi mi znamo za Bong, svi mi znamo za Pepe, svi mi znamo za Dođ, za Shiba, za još par projekata, međutim na jednoga za kojeg mi znamo da je napravio velike rezultate dolazi još 99 drugih za koje nikad niko nije čuo, a koji nisu ništa napravili. Tako da ovaj, treba dobro njuškati. Po meni kod ovakvih projekata važnija stvar, važnija stvar od, od, od istrage, važnija stvar od trpanja novca unutra je se Ja mislim da čovjek koji ulaže u ovakve projekte, a ne štiti se sa Bitcoinom, da se dugoročno barem osigura od gubitka, mislim da je to ravno ulasku u Minsko polje i da sutra možeš poginuti da velika šansa da ćeš ostati bez svega. A da ne pričamo o tome, ako cijena, ako cijena krene gore, pa da onda nema discipline, pa da se ne vadi niti ulog, niti profit, ili ništa. Mislim, to je, to je ono klasa optimist i takvi najčešće će svi poginu. Tako da, što se toga tiče. Međutim, ja osobno u ovakve projekte ne ulažem, to već znate. moje neke, ovaj, moja pravila znate kod ovakvih projekata, pravila su da ih izbjegavam. Tako da, ovaj, osobno. Ali kažem, to je neko moje osobno mišljenje. Ovdje sam da vam pokažem samo da se na sceni pojavio još jedan da se zove Dodge Verse i da je na vama šta ćete vi sa tom informacijom. Ja zaista ne znam. Ono što ja zaista mogu je da vas pozovem da posjetite naš portal kriptoteme.io da pogledate još sadržaja ovdje na kanalu i da vas pozovem večeras u 8 sati u naš live stream samo za Jumbo članove. Ako niste Jumbo član, učlanite se. Veliki pozdrav!